Evo nas natrag na kanalu Kripto Teme, malo manje videa je bilo zadnjih par dana, jednostavno strašan tempo, možda najgori period zadnjih 4-5 dana ove godine za mene i ostali ste uskraćeni za par videa sigurno navikli ste da toga bude puno nekada i par u danu, bilo je svega nešto na kapaljku, međutim ako ste bili u toku onda ste svjesni da ovo što je bilo, ova četiri videa ovaj prvi ovdje sa najavom što slijedi i onda tri u nizu svima vama koji ste na vrijeme popratili ova videa donijela su ozbiljne i lijepe zarade što ima novoga u kripto svijetu događa se puno toga, međutim jedva da sam išta Ispratio, imali smo, vi koji ma, možda pratite malo duže ovaj kanal znate da sam i u gostiteljstvu. imali smo u petak uh, sold out transportan koncert, uh, sve ulaznice prodane, sve stolove rezervirane i jedan od, od izvođača javi doslovno u dva popodne da neće nastupiti, da, da je bolestan, imali smo kaos. Uh, Stotine i stotine ljudi s jedne strane dolaze po povrat ulaznica, s druge strane e, najava novog koncerta, tip krenio s druge države s automobilom da stigne na, na svoj nastup u Zadar kao zamjena, stotine drugih ljudi koji sad žele doći na njegov nastup kao su isto vrijeme video, snimanje, otkrivanje tokena, vatreni, pokušavanje, investiranja u to, s druge strane moraš primati rezervacije, s treće strane otkazivanja, kaos doslovno. Uglavnom ovih dana sam bio 18-19 sati budan, svega po par sati spavao, nakon toga subota, danas opet utakmica, organizacija, znači ja sam doslovno, Baterije su mi prazne, tako da ovaj dio ako ste ovdje ispratili, drago mi je. Ono što sam uspio popratiti je e, cijela kripto zajednica prati zbivanja na Bahamima, tamo je ovaj youtuber Bitboy kripto ovaj, otišao doslovno s avionom, sletio tamo na Bahame i traži Sam Bankmana, spektakl, ljuti koliko vidim, prati se da sam ovih dana bio slobodan, da nisam imao nikakvih obaveza mislim da bi stajao doma i po cijeli dan gledao te stvari smijao se, rugao se. Što još ima novoga ako gledate navečer, samo da vam kažem imate još rok do Nedjelje popodne, ako koga zanima 10% uzeti popust na najsigurniji novčanik na svijetu, popustim vrijedi do ponedjeljka do ponedjeljka na večer imate priliku, Ledger će vam dati 10%, ona ponuda im je istekla, što davali su prije onih 30 dolara u Bitcoin poklon karticu, sada imaju 10% popust, ako želite dio svojih kriptovaluta spremiti, na sigurno, nikad ne znate što može biti s mjenjašnicama, ovako je sve u vašem novčaniku, u vašem džepu, tamo gdje sakrijete stik, tako da u opis ovog videa ću vam staviti link ako vas možda zanima, Kupovina na vratit ćemo se kratko, znam da vas zanima vezano za kriptovalutu, vatreni, mnogi od vas ste uzeli lijepe novce, tako mi je drago zbog, zbog mojih članova kanala, ljudi, nemam riječi, vaša podrška mi znači puno i na jedan ovakav način da sam vam vratio pronalaskom pravog projekta u pravo vrijeme, prije svih, sve vaše poruke, sve vi koji mi šaljete poruke da ste uzeli puta dva, puta tri su neki uspjeli uhvatiti, puta dva i po, u najgorem slučaju x2, skoro svi su napravili, tako da puno mi to znači i u buduće kad god iskopam nešto ovako, članovi će prvi vidjeti video, tako da ako niste član kanala ljudi, učlanite se slobodno u kanal, tu dolje vam je negdje ikonica, što nam je još ostalo od, od ovih sitnih temica, znači osim što Bitboy traži Bankmana, Uh, Vux Wall Streeta ukrali su mu 300 tisuća dolara hakerski napad je čovjek hakerski napad je čovjek imao 300.000 dolara u kriptovalutama međutim ovdje imam otvoren prozor da ne kažete da vam nisam to isto pokazao opet se vraćamo na kriptovalutu vatreni. evo ovo ovdje pogledajte na, znači mi smo sad na poligon skenu čisto da znate gdje smo prije 1 sat i 21 minuta 42.000 tokena otišlo je na nul adresu, znači burn wallet takozvani, čisto da znate da su ispoštovali ono što su obećali i ovo je zaista lijepa, lijepa pa stvar kad pričamo o ovom tokenu burn mehanizam jedan od najboljih koje sam vidio ovih ovdje 5000 što je otišlo na burn to je ona prošla utakmica kad Hrvatska nije primila gol uh, svaki put kad Hrvatska uh, odigra kad pobijedi, oni će, oni će ići u burn. Svaki put kad Hrvatska zabije gol, oni idu na burn. Svaki put kad Hrvatska pobijedi sa tri ili više razlike, oni idu na burn. Svaki put kad Hrvatska sačuva mrežu netaknutu, oni idu na burn. I evo zato su danas pržali 42 tisuće tokena, prije par dana 5 tisuća. Ima još jedna utakmica, se igra sljedeći tjedan, možda će i tu biti burn. Međutim, igra će Hrvatska još dosta utakmica, znači ovo je long term priča, tek je to sve na početku. Mnogi pitaju uh, da li je sad kasno za ući u ovaj projekt, da li je kasno ući, uh, morat ćete za sebe donijeti odluku, uh, što vi mislite da li je kasno ući ovako kad pogledate izgleda zaista kao eksplodiralo je i jao ajme zakasnio sam. Međutim morate uzeti u obzir recimo evo danas po našem vremenu u pet u jutro u šest CoinMarketCap ih je stavio doslovno da se može pratiti, da se može pratiti i ovdje sve više ovakvih, sve više ovakvih e, portala će saznati za vatrene i ovdje čekamo da se update update market cap. Ovo je ključni podatak koji će vam reći da li ste zakasnili ili niste zakasnili. Kad izađu podaci o market capu, market cap je možda 50, 60, 100 tisuća dolara, možda 200 tisuća dolara, ne znamo koliki je trenutno market cap i to će biti, to će biti doslovno ključ, koliko ovo je ušlo unutra, ukupan volumen Ukupan volumen s kojim se tradalo u prvih pet dana je 8 milijona kuna bio. Sve kupovine, sve prodaje, kad se sve zbroji ukupan volumen na jednoj mjenjašnici, znači 1 milijon 1 milion dolara volumen trgovine, koliki će biti market cap ćemo vidjeti. Ono što je činjenica je da za ovaj projekt i dalje ne zna nitko živ. Nitko živ ne zna. Vi, ako vas možda zanima... Da pogledate ako ste možda zakasnili, ako ne znate o čemu se radi, što je sad, kakav to vatrani, objavio sam tri videa tu na kanalu. Slobodno pogledajte tri videa koji su razlazi, zašto sam iskopao taj projekt, kako sam ga iskopao, svi živi su uzeli lijepe novce, tako da to svakako uh, pogledajte. Vikend uh, je završio, pritisak ovaj je završio, malo je sad to sve palo, treba se odmoriti, treba pohvatati konce sa kriptom. Kripto svijet je toliko nevjerojatan, jedan, dva dana ako propustite imate očinje da vas nije bilo godinama, tako da uh, bacamo se na to čin se naspavamo, bit će ovo jako zanimljiv tjedan. I prije nego što vas pozdravim, prije kraja samo ću vam reći nemojte zaboraviti, do ponedjeljka na večer imate opciju uzeti lijep popust na leđer. Pogledajte još videa ovdje na kanalu ljudi i mi se vidimo uskoro. Veliki pozdrav!